Znaš li, dragi prijatelju, draga braćo i sestre, da vaš vlastiti pastor, propovjednik ili svećenik bi mogao biti, i mnogi od njih jesu, zaslijepljeni s obzirom na informacije koje ćemo vam prezentirati u ovoj seriji. Da li je ovo jedini dan spasenja? Inače, većina, znate, tih pastora i svećenika i propovjednika sami po sebi ne razumiju i zaista ne mogu razumjeti sve dok se ne pokaju zbog toga što su slijedili ljudsku tradiciju i dopuste nadahnutoj Božjoj riječi da ih u potpunosti pouči o tom pitanju i mnogim drugim ključnim biblijskim istinama. Ali ti, dragi brate i draga sestro, možeš razumjeti ako si uistinu spreman vjerovati ono što Bog kaže u svojoj nadahnutoj riječi, Svetom pismu, Bibliji. Pravi su odgovori od uvijek bili unutra. Ali Sotona đavo je Bog ovog sadašnjeg svjetskog društva, ovog svijeta, kao što to piše u 2. Korinčanima, 4. poglavlje, reci 3 i 4. Sotona je u tvojoj Bibliji opisan, evo ako me zajedno pratiš, vidiš i sam šta piše, u Efežanima 2.2. Evo, dakle, otvorimo taj tekst, Efežanima 2.2. Sotona je opisan tu kao knez koji ima vlast u zraku. Zapazite, knez koji ima vlast u zraku, kaže duha koji sada djeluje u neposlušnoj djeci. Satana đavo emitira pogrešne ideje i stavove u atmosferu ovog svijeta. I kao što smo ovdje čitali, on je knez atmosfere ovog svijeta i utjecaja u ljudskom društvu i ljudskom vladanju. I to daleko više nego što većina ljudi to uopće može zamisliti. Sotona, vidite, zbunjuje ljude kada je u pitanju Božji plan, kada je u pitanju namjera velikog Boga. Apostol Ivan bio je nadahnut da zapiše sljedeće u Otkrivenju 12. poglavlje, 9. redak. Dakle, Otkrivenje, 12. poglavlje, 9. redak. Tu stoji: i bio je zbačen veliki zmaj, stara zmija, koja se zove đavo i Sotona, zapazite što kaže, koji zavodi cijeli svijet. Bio je izbačen na zemlju, a s njime su bili izbačeni i anđeli njegovi. I tako je, vidite, čak i sa navodnim kršćanskim svijetom, takozvanim kršćanskim svijetom, on je podijeljen u više od 400 sekti i denominacija. I bio je zaveden čak po pitanju same prirode spasenja i oko toga kada će Bog uistinu početi sa obraćenjem velike većine ljudskog roda. Razmislite malo sada o ovome. Razmislite o milijardama ljudi. Svi su bili načinjeni na Božju sliku, a koji nikada nisu vjerovali ni u jedan oblik kršćanstva.
danas samo jedna šačica od 1,4 milijarde ljudi koji žive u Kini izjavljuje da vjeruje u kršćanstvo. Samo jedna šačica od 1,4 milijarde Kineza. Isto vam je i sa više od 1 milijarde ljudi u Indiji. Samo jedna mala šačica. Zatim uzmite u obzir 240 milijuna ljudi Indonezije i ljudi Japana, Pakistana i drugih brojnih nacija koji su u gotovo istoj situaciji. I u arapskom svijetu zaista možemo reći samo jedna ekstremna manjina, samo nekoliko ljudi tvrdi da je kršćanstvo njihova religija. Zatim, uzmite u obzir bezbrojne milijarde ljudi koje su živjele i umrle u tim i u drugim zemljama, u ranijim stoljećima, a koji nikada nisu čuli za ime Isusa Krista tijekom svog ljudskog životnog vijeka. Naravno, liberalni, suvremeni propovjednici i teolozi, od kojih mnogi čak vjeruju u pogrešnu nauku vezanu uz prirodu samog Isusa, tko je u stvari sam Isus. Evo, upravo smo počeli snimati jednu posebnu seriju, veliki projekt Isus, Bog ili Sin Boži. Oni, vidite, raspravljaju oko, dakle, problema sa svim vrstama ljudskih i filozofskih argumenata o tome kako Bog spašava te ljude na neki drugi način. Ali oni, šta ne mogu? Oni ne mogu citirati izravne riječi iz Biblije kako bi poduprli to svoje ljudsko razmišljanje. Zato što je sama Biblija veoma jasna o tome, dakle, kome će biti dato spasenje i vječni život. Ja vas pozivam da pratite i, dakle, iduće dijelove ove zanimljive serije. Je li ovo jedini dan spasenja? Boži blagoslov.